Danas ću vam govoriti koji su glavni razlozi da vi imate staračke pjege ili staračke mrlje ili jetrene mrlje, koji su česti razlog zašto vi imate. Ispricano kada pređete 50 godina pa nadalje, postoje određeni faktori koji vama uzrokuju da imate upravo staračke mrlje. Prvi faktor koji će biti će uzrokovanje oštećenja UV zračenjima i oštećenja DNA u koži. Glavni uzrok staračkih mrlja je ultraljubičasto UV zračenje iz sunca, osobito UVA i UVB zrake. UVB zrake imaju kraću valnu duljinu i odgovorne su za opekline sunca, a UVA zrake prodiru dublje u kožu i doprinose njezinom dugoročnom oštećenju i starenju. Kada UV zrake dopru do stanica kože, ono mogu izazvati oštećenja molekula DNA, a tijelo pokušava popraviti oštećenja, no sa vremenom ta sposobnost slabi. A oštećene stanice mogu proizvoditi abnormalne količine melanina. A melanin je pigment koji daje boju vašoj koži, ali se u oštećenim područjima nakuplja i formiraju tamne mrlje. Oštećenja od sunca, prekomjerno izlaganje sunce, dugi vremenski period, sigurno ćete dobiti staračke mrlje u starosti. Druga informacija je jako bitna, biti će abnormalno loša hrana desetljećima, specijalno hrana koja uzrokuje povećavanje šećera u vašoj krvi. Jedan od razloga zašto imate jako puno staračkih mrlja biti će poremećaj funkcije inzulina. Prevedeno znači najčešće imate ili dijabetes ili rezistenciju na inzulin, koga toga zapravo niste ni svjesni, a prekomjerna količina šećera u krvi sigurno oštećuje vašu krvu i zapravo oštećuje vašu kožu i siguran je uzrok staračkih mrlja. Jeste zapamtili? Sunce, dijabetes i zapravo rezistencija na inzulin. Ono što moram napomenuti, moji dragi gledatelji, ono što vi toga niste svjesni, da je dijabetes trenutačno treća najgora bolest modernog čovjeka i 50% osoba ima dijabetes, a veliki broj od tih 50% osoba uopće ne zna da ima dijabetes jer ne primjećujete simptome samog dijabetesa. Prevedeno znači, ako mislite da nemate dijabetes ili to si niste dokazali, ne znači da ga nemate. I to vam jako često utječe na oštećenja kože, dakle šećerna bolest, dijabetes uzrokuju pojavu staračkih mrlja. Dalja informacija će biti fotostarenje. Možemo reći da kolagen i elastin, proteini koji daju koži čvrstoću i elastičnost, razgrađuju se pod utjecajem UV zraka. Koža postaje tanja, suša i manje elastična, a krvne žile slabe. Oštećenja na površini kože rezultiraju pigmentacijskim promjenama, uključujući staračke mrlje. S godinama ovi učinci se gomilaju na koži i postaju vidljivi kao tamne, neravne mrlje. Isto tako možemo reći da imate staračke mrlje radi poremećaja proizvodnje melanina. U koži se nalaze melanociti, stanice koje proizvode melanin, pigment koji štiti kožu od UV zraka. Kod normalne kože melanin se raspovjerno raspoređuje i daje koži jednoličan ton. Međutim, zbog oštećenja ili upale izazvane suncem, melanociti mogu postati hiperaktivni i proizvesti višak melanina na određenim mjestima, što dovodi do tamnih mrlja. Ukratko, staračke mrlje su nakupine melanina u oštećenim područjima kože, to je jako bitno za reći. I sasvim je logično, moji dragi gledatelji, da vi imate staračke mrlje što ste stariji. Logično je, kada mi pređemo 50 godina pa nadalje, da cijelo naše tijelo ide na puno goru situaciju. One osobe koje su znale biti pametne pa su živjele desetljećima zdravo, funkcionalno, održavale su normalan nekakav zdrav život, oni neće imati staračke mrlje. Međutim, desetljeća izlaganja, rekli smo i suncu i kasnije ćemo reći ostalim situacijama, i što ste stariji, sigurno vaša koža i funkcija kože opada. Ono što možemo reći, s godinama se smanjuje prirodna sposobnost kože da se regenerira. Koža postaje tanja, a njezin gornji sloj epidermis slabije obnavlja stanice. Mikrocirkulacija usporava, a imate manje krvi i hranjivih tvari koji dolaze do kože. Imunološki sustav kože slabi, pa se oštećenja sporije popravljaju. Smanjuje se proizvodnja prirodnih antioksidanasa u koži. Sve to povećava rizik od oštećenja izazvanih UV zračenjem i ostavlja trajna oštećenja kože u obliku pigmentnih ili staračkih mrlja. Ono što morate voditi računa, naravno da jedan od razloga zašto možete imati staračke mrlje biti će genetska predispozicija. Nekome je, nažalost, već u genima predispozicirano da imate staračke mrlje. Njih ćete dobiti sigurno puno prije nego možda nekakva druga osoba i to je jedan od razloga zašto imate staračke mrlje. Dalje vodite računa, postoji nešto što se nazivaju hormonalni čimbenici. Hormoni mogu povećati proizvodnju melanina i utjecati na nastanak mrlja.
Estrogen i progesteron mogu potaknuti hiperpigmentaciju, osobito tijekom trudnoće, takozvana melasma ili maska trudnoće i menopauze. Hormonalne promjene povezane sa lijekovima, kontracepcijskim pilulima ili hormonskom terapijom mogu povećati osjetljivost kože na sunce i stvaranje samih mrlja. Ono što morate voditi računa, mi danas živimo u vremenima kada abnormalno pijemo kemijske sintetske lijekove. Nekada, ja znam, u mojoj ordinaciji ljudi to piju po 10, 15, 20 godina dok su živi i uništavaju svoje zdravlje abnormalnim unosom kemijskim lijekovima. Svi vi koji pijete lijekove i za visoki krvni tlak, i za dijabetes, i za mnoge druge bolesti, recimo bolest u štitnjaču, i to radite desetljećima ili čak recimo godinama, vi imate značajna oštećenja sigurno vaše kože i svi vi koji pijete abnormalne količine lijekova, vaše staračke mrlje će biti puno vidljivije jer je česti uzrok nastanka oštećenja kože biti će uzimanje kemijskih sintetskih lijekova. Osim sunca, koža može biti oštećena drugim vanjskim utjecajima koje pogoršavaju pigmentaciju kože. Onečišćenje zraka i toksini koji izazivaju oksidativni stres na koži. Kemikalije u kozmetici mogu iritirati kožu i uzrokovati upalo, a time i nakupinu melanina. Ono što možemo reći, vaš imunološki sustav igra važnu ulogu u popravljanju oštećenja kože nastalih UV zračenjama. Ono što možemo danas apsolutno znati, sve osobe koje imaju jako loš imunitet, a on najčešće dolazi od loše prehrane, konzumiranje lijekova, abnormalne količine stresa i puno faktora, loš imunitet, brži pojavak staračkih mrlja, i to je praktično sigurno. Za kraj mislim ja htio reći da primarno ćete imati staračke mrlje u najvećem broju slučajeva radi oštećenja kože, uzrokovanja sunčevim zrakama i abnormalno povećanog koncentracije šećera u vašoj krvi, te kroničan nedostatak onih najbitnijih minerala i vitamina koje vi ne uzimate iz prehrane najčešće desetljećima i onda dobijete naravno same staračke mrlje. Na mom kanalu, moji dragi gledatelji, danas postoji preko 5.500 video zapisa o zdravom načinu života, prirodnim lijekovima i prepoznavanjima bolesti. Ja na mom YouTube kanalu radim 7 godina i specijalno o staračkim mrljama sigurno imate jedno 100-tinjak video zapisa koji govore o sve što možete saznati o staračkim mrljama. Imate jako puno informacija o prirodnim načinima uklanjanja staračkih mrlja. Sve što želite znati o staračkim mrljama nikada niste znali, imate u ovom video zapisu pored mene ovaj mali kvadratić, na njega kliknite, imate cijelu listu video zapisa o staračkim mrljama, isto tako taj link sam stavio ovdje dolje ispod video zapisa i super jednostavno možete dobiti jako puno informacija o staračkim mrljama uživajući u mojih desecima video zapisa o staračkim mrljama. Klik ovdje ili kliknite u video zapisa i uživajte u video zapisima i prirodnim liječenjima staračkih mrlja. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!